Može. Dobar dan, hvala vam što ste došli na konferenciju za medije gradonačelnika Ivana Penave i predsjednika Domovinskog pokreta Miroslava Škore u povodu zajedničkog dogovora i idemo zajedno na izbore. Ja ću osobno biti na listi Domovinskog pokreta kao nezavisni kandidat. Mora biti u službi prije svega točnog broja stanovnika svakog grada, svake općine, svake županije u konačnici Republike Hrvatske, a ne, nažalost, kao do sad predmet koalicijskog sporazuma Hrvatske demokratske zajednice sa prije svega SDSS-om. I treća točka koja je, pa ne mogu reći ni da je manje ni više važna, ali svakako se tiče perspektive i budućnosti, to je da živimo na istoku Hrvatske, Slavoniji, Baranji, Srijemu, kraju koji je, govore svi popisi stanovništva koji su provedeni u ovih 29, odnosno 30 godina, i to je ono što zaslužuju puno bolje od poražavajuće statistike, da smo nešto manje od 20 godina izgubili 25. Pokret u jednom vrlo kratkom razdoblju. Utemeljeni smo 29. veljače ove godine, rješenje smo dobili nakon 30 dana, svega nekoliko tjedana smo na terenu. Mogućnost da u vrlo kratkom vremenu, dakle na sljedećim izborima, zaustavimo duopol HDZ-SDP. Na dan državnosti imamo čast svekoliko javnosti obznaniti da će, ako Bog da, našu listu ovdje iz 5. izborne jedinice povesti gospodin Ivan Penava,